sada mi bismo zamolili gospodina Nedžada Bešića da nam se pridruži na stage-u. Našeg dragog prijatelja Nedžada Bešića. Možda mi je stvarno zima, a možda i mir. Možda to samo srce umorno diše, ili riječ svoju zadnju istinu krije. Pamti me, jer me možda nećeš vidjeti više. Sada, kada zaista ne znam da li mi je zima i kada htjedoh najljepšu pjesmu plesti, ja moram misliti samo o njima koji će te tvojim putom svesti. Možda drhti inje ispred tvojeg žara. Možda dah tvoj zadnji vjetar siše. Iza riječi tvog posljednjeg dara ljubi me, jer me možda nećeš ljubiti više. I sada, kada najljepša pjesma dođe kraju i kada mišljah srećom je nazvati, ja misliti moram što oni mi daju i tko će danas meni da se vrati.